Ali pazi, to je tada bilo tako. Recimo, u moje doba, ako si došao sudi Real Madridu, sudac je dobio hamon od Pata Negre, znači pršut od crne svinje, 10 kila i dobio si sat Rolex. A ako si bio pomoćni, dobio si od 5 kila i Rolex manji. Ali to se tada davalo za vrijeme službene večere, gdje je Kraljevski klub jednostavno htio dati do znanja da su oni taj klub i da su Status, toliko to je moćni i status. status. Da nije Na, mito, nije nije nešto nego mito. status. A slušaj, svi su ljudi od krvi i od mesa i sad dođeš ti tu ili dođeš negdje da ćeš dobiti batine. Pa sad, ako je nešto Ili li, Rolex ako je li la, što bi ti učinio? Mislim, to je A logično. Rolex, Rolex je. prije Rolex nego batine, ako mogu birat, odlično.